Lijep pozdrav dragi učenici. U današnjoj lekciji govorimo o upravnom govoru, doslovnom navođenju čijih riječi ili rečenica onako kako su izgovorene ili napisane. Upravni govor sastoji se od dva dijela, rečenice navođenja i rečenice objašnjenja. Rečenicom navođenja doslovno navodimo nečije riječi. Rečenicom objašnjenja objašnjavamo tko je što rekao, na koji način je rekao i slično. Upravni govor obilježavamo posebnim pravopisnim znakovima. Pogledajmo na primjerima. Starica je upitala dječaka: možeš li mi otvoriti vrata? Na prvome mjestu upravnog govora nalazi se objašnjenje. Potom slijedi navođenje. Na kraju objašnjenja pišemo dvotočku. Ako slijedi navođenje, najprije pišemo donje navodne znakove, potom rečenicu navođenja započinjemo velikim početnim slovom. Ovdje smo pisali upitnik jer se u navođenju nalazi upitna rečenica. Navođenje smo zatvorili gornjim navodnim znakovima. Možeš li mi otvoriti vrata? Starica je upitala dječaka. Sada na prvom mjestu upravnog govora imamo navođenje, a na drugome objašnjenje. Navođenje uvijek započinjemo donjim navodnim znakovima, velikim početnim slovom. Na kraju smo pisali upitnik jer je u navođenju upitna rečenica i navođenje smo zatvorili gornjim navodnim znakovima. Pravopisno pravilo kaže da u upravnom govoru, ako se na prvom mjestu nađe navođenje, a na drugome objašnjenje, između njih treba pisati zarez. Zašto u ovom slučaju nismo pisali zarez? Drugo pravilo kaže, ako se u navođenju koje se nalazi na prvom mjestu upravnog govora nalazi upitna ili usklična rečenica, između navođenja i objašnjenja nije potrebno pisati zarez. Pogledajmo sljedeći primjer. Svakako, povikao je dječak. Na prvom mjestu nalazi se rečenica navođenja, na drugom mjestu rečenica objašnjenja. Upravo iz rečenice objašnjenja saznamo način na koji je dječak izgovorio nešto. Povikao je. Dakle, u navođenju moramo imati uskličnu rečenicu. Uskličnu rečenicu u navođenju najprije smo započeli tako da smo stavili ispred donje navodne znakove. Na kraju uskličnik i zatvorili navođenje gornjim navodnim znakovima. Također, u ovom primjeru između navođenja i objašnjenja nismo pisali zarez zato što se u navođenju nalazi usklična rečenica. Ponijet ću vam ovu tešku torbu, dodao je. Na prvom mjestu nalazi se navođenje, na drugom mjestu objašnjenje. Obzirom da se u navođenju nalazi izjavna rečenica, između navođenja i rečenice objašnjenja pišemo zarez. Nije potrebno unutar rečenice navođenja pisati točku. I moj je unuk, reče starica, tvojih godina. Primjećujemo da je u ovom primjeru rečenica objašnjenja umetnuta u rečenicu navođenja. Dakle, rečenica navođenja podijeljena na dva dijela. Prvi dio navođenja i moj je unuk i drugi dio navođenja tvojih godina. Ako rečenicu objašnjenja umetnemo u rečenicu navođenja, moramo pisati dva zareza. Ispred rečenice objašnjenja i iza rečenice objašnjenja. Rado bi mi on pomogao, tužno će starica, ali živi daleko. Bako, nježno je upita dječak, treba li vam još kakva pomoć? I u ovim primjerima rečenica objašnjenja umetnuta je u rečenicu navođenja, ali je umetnuta na mjestu gdje u rečenici navođenja treba pisati zarez. Rado bi mi on pomogao, ali živi daleko. Riječ je o suprotnoj rečenici u navođenju. Prepoznajemo u povezniku ali ispred kojeg pišemo zarez. U tome slučaju zarez ćemo pisati unutar prvog dijela navođenja. Bako, treba li vam još kakva pomoć? Ovu smo rečenicu navođenja započeli vokativom, riječju bako. Ako se riječ u vokativu nađe na početku rečenice, odjeljujemo ju zarezom. Dakle, zarez je napisan unutar prvog dijela navođenja, a ne ispred rečenice objašnjenja. Imajući na umu ono što smo naučili u današnjoj lekciji, pokušajte samostalno riješiti sljedeći zadatak.